Sporazum o gradnji nove postaje granične policije, objekta koji će osigurati adekvatne i suvremene uvjete za rad, što je od iznimne važnosti s obzirom na to da je postaja nadležna i za granično područje s BiH, odnosno vanjsku granicu Europske unije. Završetak gradnje planira se za kraj 2021. 35 milijuna kuna vrijednost je buduće postaje. Teren je već pripremljen, a uz izvođača iz Zagreba s 80% udjela gradit će je imotski poduzetnici. Loši uvjeti u postojeće 3 lokacije i važnost postaje s obzirom na blizinu granice bili su ključni pri donošenju odluke o gradnji objekta. U ovoj godini najveće MUP-ove investicije. Što se tiče Schengena, mi na tom planu napredujemo. Naravno da u cjelokupnom sklopu aktivnosti koje poduzimamo jeste i obnova policijskih objekata. Mi vidimo da ovo nije samo dio onih projekata koji su davno trebali početi i možda biti završeni, nego da je ovo dio jedne pozitivne priče i niza drugih projekata. Djelatnici policije koji rade u gotovo nemogućim uvjetima potpisivanje sporazuma jedva su dočekali. Otvorenje radova na novoj postaji granične policije nužno je za ostvarenje rada i ostvarenje ciljeva zadanih i prilikom pristupanja u šengenski prostor. Hrvatska osjeća pritisak na granicama, ali s migrantima mi problema nemamo, naglasio je ministar Božinović u Imotskom. Upravo zbog toga što je Hrvatska ulagala i intenzivno ulaže u hrvatsku graničnu policiju, koja je sigurno jedna od najjačih u Europi. Nova postaja je i velik dug Imotskom, s obzirom na to da je građevinska dozvola izdana još prije 15 godina, što je naglasio i ministar Božinović, preveliko odugovlačenje.